tako iz pruži. Oho, vrijeme je za šut našega premijera i skoro. To je zbog jet laga. Idemo. Predsjedniče, rekli su da smijete kući, teka bude petom. I... Oooo! To se zove to. Čuje negdje. Naučite kako se moj pot prešuje u zvanu stvarno sportu savjez. Poznajte Tora, službenu maskotu Eura u Hrvatskoj i to rukometnog Eura koji se održava u Sječnju, u Varaždinu, u Zagrebu, Splitu i Poreću. Evo ga, učimo pravilno varati ruke.